Dragi učenici, danas ćemo dekonstruirati medijsku poruku. Učinit ćemo to na božićnoj reklami ili božićnome oglasu Coca-Cole za 2020. godinu. Taj božićni oglas, odnosno reklama, ujedno je slavljenička jer njome Coca-Cola obilježuje 100. godišnjicu svojih božićnih reklama. Nakon što pogledate video lekciju, pretpostavljam da ćete ostvariti zamišljene ishode. Oni se svi vežu uz predmetni ishod za srednju školu iz C područja. Učenik prosuđuje utjecaj medijskih tekstova na svakodnevni život primatelja. Što to konkretno znači? Znači da ćete interpretirati božićnu reklamu Coca-Cole, u njoj prepoznati izravno i neizravno izrečene poruke, zaključiti komu je ona namijenjena na osnovi izdvojenih vizualnih, tekstnih i auditivnih elemenata, te na kraju prosuditi kako informacije, ideje, stavovi i mišljenja prikazani u reklami utječu na vaš svakodnevni život kao primatelja. Na početku razjasnimo razliku između pojmova reklama i oglas. U praksi susrećemo oba. Češće se služimo riječju reklama, no stručnjaci prednost daju riječi oglas. Mi ćemo se za potrebe današnje video lekcije ipak služiti pojmom reklama jer nam je svima bliže i svakodnevniji. Neobično je velik broj definicije reklama. Što su sve one? Na jednom mjestu kaže se da su reklame globalni fenomeni. S time bismo se mogli složiti. S njima smo doista okruženi na svakom koraku i u svakom svojem pogledu. Reklame su stoga i mnoštvo informacija kojima smo bombardirani. No, reklame i pružaju neku sliku imaginarnog svijeta u kojemu bismo željeli obitavati. Stoga reklame možemo definirati kao prodaju toga sna. Reklame su dakako i sveprisutan biznis i dobra reklama prodaje dobar i loš proizvod. Reklama je i vrsta multimedijskog diskursa, zato što se najviše reklama prikazuje upravo na televiziji ili trenutačno na internetu. Stoga je i reklama izrazito invazivna tekstna vrsta, s tim bismo svi mogli složiti, jednostavno iskaču na svakom našem pogledu. Danas ćemo promatrajući, gledajući i analizirajući odabranu reklamu uvidjeti da su sve ove definicije na njoj primjenjive. Reklama o kojoj ćemo danas govoriti cjelovito je dostupna na službenom YouTube kanalu tvrtke Coca-Cola i predlažem da prije nego što nastavite gledati video lekciju pogledate cjelovitu reklamu i zabilježite svoje prve dojmove. Ponudit ću vam i neke smjernice za gledanje cjelovite reklame. Tijekom gledanja reklame pokušajte odgovoriti na postavljena pitanja te tako pripremite se za zajedničko interpretiranje. O čemu se radi u reklami? Ukratko prepričajte radnju. Što je pokretački motiv radnje? Je li to čovjek ili neki događaj ili neki predmet? Kako završava radnja? Tko je glavni lik i kakav je? Okarakterizirajte ga. Tko su drugi likovi? Kako su prikazani te povezani s glavnim likom? Možete i nacrtati mrežu likova. Koje osjećaje proživljavaju likovi? Kako je ostvarena reklama? Kojim sredstvima i izričajem? Kako su ti elementi međusobno povezani? Kojim biste je žanru pripisali? Što je najpamtljivije? Iz čije perspektive ispripovjedana radnja?
kako pokušava utjecati na gledatelje, koje vrijednosti odražava. Prije nego što započnete gledati reklamu, predlažem i da se podsjetite strukturnih elemenata multimedijskog teksta na koje morate obratiti pozornost s obzirom da je riječ o televizijskoj reklami. To su tekstni elementi, kao što je logotip tvrtke Coca-Cola, zatim njezin slogan u reklami, govor likova, pisane poruke, to može biti pismo, oglasi, obavijesti, zatim jezična sredstva te simbolika. Vizualni elementi bit će dominantni. Obratite pozornost na fotografiju, odnosno plan snimanja, plan kompozicije, rakurs snimanja, uporabu boje i svjetlosti i sjene, te kako su te fotografije međusobno povezane, odnosno montirane na glumu, te simbole. Treći strukturni element multimedijskog teksta je zvuk. Obratite pozornost na glazbu, odredite je li ona instrumentalna ili vokalna, tradicionalna ili suvremena, te kakvog je ritma. Pojavljuje li se u reklami govor ljudi i neki vanjski stvarni zvukovi, odnosno šumovi. Jednako tako promislite i na što reklama pokušava djelovati. Jesu li to naši osjećaji, naš razum ili je to vjerodostojnost? U latinskom jeziku to se naziva logosom, razum, etosom, vjerodostojnost ili patosom, osjećaj. Promotrite kadar s kojim započinje film. Očigledno ste se uvjerili da je reklama snimljena kao komercijalni film i uočite što je na tom početnom kadru prikazano. Sigurno ste uočili da je on snimljen širokim planom snimanja kojim je stvorena atmosfera božićnog razdoblja i predstavljeni su glavni likovi. U kadru su i predmeti s vrlo jakim konotativnim obilježjima. Naime, u prvom planu fotografije je kamionet u Coca-Colinim bojama, crveno-bijelo-crvenoj, te snjegović s crveno-bijelim šalom. To naravno u prvome planu fotografije neizravno upućuje na pošiljatelja reklame, tvrtku Coca-Cola, ali i na njezinu uvjerenost da su ukorijenjeni u američku tradiciju slavljenja Božića, te da se sam proizvod ne mora na početku ni pojaviti. U stražnjem planu nalaze se ljudski likovi koji su svi okrenuti jedni prema drugima. Imamo kompoziciju trokuta koji upućuje na njihovu međusobnu bliskost, povezanost i gledanje u oči. Cijela atmosfera idilična, snježna, tipična u svim očekivanjima onih koji s radošću očekuju božićne blagdane. Sljedeći kadar vodi nas bliže ljudskim likovima. Upravo zbog toga odabran je blizi plan snimanja, ali je zadržana kompozicija trokuta kojom se utječe na emocije gledatelja koji promatraju obiteljski prizor u kojem se ističe detalj crvene kapice sa srcima, što asocira na ljubav, Božić, ali i boje Coca-Cole, te male vilenjake, jer se u stražnjem planu garaže vidi i okićeno božićno drvce. Ljudski likovi raspoređeni su tako što vidimo majku gurnutu u stražnji plan i ona svoje poglede usmjerava jedno oko na svoju kćer,
a drugo suprugu koji se gledaju međusobno oko u oko. Otac je kleknuo i time se doveo u podređenu poziciju u odnosu na svoju kći, čime iskazuje ljubav i privrženost. Radnja započinje očevim odlaskom koji sjeda u kamionet i kreće od kuće, no zaustavlja ga kći koja mu je zaboravila predati pismo za Djeda Mraza. U ovom kadru vidimo intimni prizor oca i kćeri koji je naglašen i dalje trokutastom kompozicijom i blizim planom snimanja, a dinamika je postignuta dramatičnom glazbom i kretanjem kamere. Ključni je predmet u kadru pismo po kojemu je reklama dobila ime. A otac je stavljen u poziciju junaka jer je u ovom kadru iznad kćeri, a ona ga gleda jednako kao i Snjegović iz pozadine. Sljedeći kadar vodi nas u potpuno različito prizorište. U krupnom je planu snimanja vjetroelektrana koja ima također trokutastu strukturu. Ona daje dojam snage, vremena i vremenskih prilika, a vjetroelektrana svojim kretanjem najavljuje daljnje događaje te simbolizira vjetrometinu života. S blizog plana idemo na široki plan snimanja i dijagonalnom kompozicijom kadra dobivamo uvid u prostor i vrijeme, te se najavljuje dinamizirana, dinamična radnja. Vjetroelektrane smještaju filmsku radnju u kontekst morske platforme na kojoj je otac zaposlen negdje duboko u oceanu. Ne možemo znati točno u kojem jer je neodređeno mjesto radnje. Zatim se brzim promjenom kadra selimo na detalj plan snimanja kojim je naglašen kovčežić velike simbolične vrijednosti. U njemu su tradicionalni darovi Djedu Mrazu. Vidimo voće, to je naranča i ispod ruke jabuka, keksi, te znamo da se mu daruje topli napitak, čaj ili kakao, toplo mlijeko, no ovdje je njih nadomjestila Coca-Cola, što još jednom zapravo potvrđuje pouzdanost i provjerenost proizvoda i tradicionalnu vezu s američkim načinom života. Ujedno to je i neizravno rečena poruka da se na Coca-Colu uvijek može osloniti i da je pravi dar eto i za Djeda Mraza. Pijući Coca-Colu, otac zapravo gledajući u taj kovčežić postaje svjestan da nije poslao pismo koje mu je kći dala i zatim to pismo postaje pokretačkim elementom radnje koja započinje njegovim jurnjavom u gumenom čamcu za brodićem koji nosi poštu. Za to je bio pogodan široki plan snimanja koji uvlači gledatelja, kamera je u pokretu, prati se kretanje predmeta, brodova u kadru, a u fabularnoj znači to u pitanju točka kad se radnja zapliče i film dobiva strukturu pustolovnog, odnosno akcijskoga žanra. U jednom času ocu se ugasio motor i on ostaje bespomoćan u moru i to je ovdje naglašeno total planom snimanja i ptičjom perspektivom koja upućuje na izgubljenost lika u moru, mogli bismo reći, života. U kompoziciji kadra zamjećuju se dva plana, u prednjemu gornjem planu je čamac, a u donjem planu, dubljem planu je kit, a vrlo je važna i sivo-plava boja
i crveno-bijeli čamac koji opet neizravno upućuje na reklamirani proizvod, odnosno na tvrtku Coca-Colu. Nakon toga iz mora iskače kit i trokutastom je kompozicijom u širokom planu snimanja naglašena simbolika koju možemo povezati s biblijskom pričom o Joni i kitu, odnosno neizravno nam se poručuje da otac ne smije izgubiti vjeru, da će ispuniti svoju misiju predaje pisma. Nakon toga u filmu on pada iz čamca u more i provodi u njemu određeno vrijeme, ali čvrsto u ruci drži pismo koje mora dostaviti. I u sljedećem kadru vidimo ga kako leži na obali. Odabrani srednji plan snimanja iz neobičnog donjeg rakursa kojim je naglašen detalj pisma koje je i dalje neoštećeno u očevoj ruci. Dok je on ovako iscrpljen, glazba je uglavnom dramatična, a u kadru vidimo i crveni detalj u stražnjem planu koji ponovno asocirane boje Coca-Cole s bijelim ovim valovima koji udaraju na obalu. Ostale su boje više manje monokromatske sivo-plave, da bi se u njima istaknulo doba godine, a i priroda koja je prilično surova. I sad zapravo započinje avantura očeva u kojoj je on, osušivši pismo, čvrsto odlučio da će dostaviti pismo primatelju, Djeda Mrazu, i on se penje po stijeni, zato je odabran široki plan, total plan i ptičja perspektiva snimanja. Njima je naglašen opasan prostor, vremenske prilike, ali je istaknuta i očeva hrabrost i ustrajnost, čime se snažno utječe na osjećaje gledatelja, a odabrani prizor penjanja po stijenama privlači i mlađu publiku sklonu avanturizmu, jer dosadašnji su svi prizori bili uglavnom obiteljski i bili su namijenjeni obiteljskim ljudima. Nakon toga započinje niz sličnih kadrova, ali u različitim prizorištima, u kojima će se oca predstaviti kao akcijskog junaka, ali i junaka iz bajke, koji će pregaziti 7 mora i gora da bi ostvario svoj cilj. U ovom ovdje kadru odabran je američki plan snimanja, i stoga oca možemo poistovjetiti s junacima kao što je Rambo ili možda Indiana Jones, koji su ikone američke popularne kulture. No, uslijedit će tih 7 različitih prizorišta koji potvrđuju slanjanje na biblijsku i metaforiku broja 7, koji je broj dovršenosti, ali i učestao je u bajkama. Plošnim detalj planom snimanja s žabcem u prvom planu kadra u sjećanje se priziva bajka braće Grimm Kraljević žabac i otac koji je u stražnjem zamoglenom planu u prostoru prašume može se doživjeti kao onaj koji će doživjeti upravo tu preobrazbu od žabca u Kraljevića na kraju bajke. Sljedeći total plan snimanja s odabranom ptičjom perspektivom koji prikazuje oca u ovom surovom otvorenom prostoru koji je naglašen hladnom sivo-plavom paletom boja, igrom sjenki, oblaka i njihova odraza u vodi. Mi gledatelji izazvani smo da pokažemo suosjećanje slikom, odnosno svoju empatiju. Kadrovi se vrlo brzo izmjenjuju i stoga je radnja dinamična, pa već sljedeće prizorište i odabrani kadar je krupni kadar i krupni plan snimanja, a lik se nalazi negdje u nekom neodređenom prostoru
iza 7 mora i gora, ali u duhu tog suvremenog avanturizma. Pa možemo vidjeti da tvrtka misli na potrebe i vrijednosti gledatelja iz različitih kulturnih krugova i referencije, odnosno primisli, pripadaju i visokoj kulturi, ali i popularnoj kulturi, kojoj naravno pripada kao ikona upravo i sama Coca-Cola. Sad vidimo da taj prostor kojim se otac kreće jest neka pustinja. Širokim planom snimanja i dinamičnim kadrom u kojem je u pokretu ovaj motor, razotkriva se zapravo ideja da će otac proputovati, tako reći, pola svijeta, možda čak od Antarktike preko Himalaja do sjevernog pola da bi ispunio želju svoje kćeri ljubimice. Motiv žene sa sokolom u tradicionalnoj azijskoj nomadskoj nošnji mogao bi pretpostaviti vezu s bajkama i predajama i sklonost održavanju tih tradicionalnih kulturnih vrijednosti. Naravno, Coca-Cola i tu sebe smješta u krug predajnih vrijednosti na osnovi već spomenutih analogija. Blizi plan snimanja te dinamičan kadar u sebi opet skrivaju boje Coca-Cole na stolčiću u stražnjem planu kompozicije. Otac je sav trese u društvu ovčica, koje naravno pripadaju tom tradicionalnom božićnom folkloru, i pomagača koji ga voze na ovom kamiončiću kroz strašnu pustinju, taj totalni plan pustinskog krajolika koji može biti recimo pustinja Gobi ili možda Taklamakan u središnjoj Aziji, premda to nigdje nije izrijekom rečeno u kojem se prostoru zbiva, jer prostori bajka uvijek su neodređeni da bi se u njima mogao prepoznati svaki čitatelj, gledatelj ili slušatelj. No bitno je da on dovodi u vezu reklamu s globalnom prisutnošću tvrtke u svim zakucima svijeta. Možemo zaključiti da je Coca-Cola dostupna bilo gdje, pa i u najstrašnijim pustinjama i na vrhovima planina. Nakon ovog kadra slijedi promjena, i to velika, jer se u krupnom planu i odabranom donjem rakursu snimanja pojavljuje djevojčica koje su naglašene oči pune sjete i iščekivanja, a odapravši snimanje kroz zamagljeni prozor izvana u unutrašnjost doma, ističe se u prednjem planu kompozicije staklena kugla s kamionom Coca-Cole, čime se ponovno sublimno asocira da je Coca-Cola ta koja će pomoći u ostvarivanju djevojčičinih želja, s obzirom da se staklene kugle povezuju s predviđanjima i magijom. A u stražnjem planu tople su boje božićnih ukrasa. Opet se selimo u vanjski prostor surovog krajolika zimskog, total planom snimanjem i kamerom u pokretu koje prati bijeg pred vukovima. Vraćamo se ocu kao liku iz bajke, te naglašena simbolikom vukova. Prizorište se može asocijativno povezati s prostorom ruskih bajka, Sibirom ili bilo kojim drugim negostoljubivim krajolikom. Konačno, otac stiže i pred kućicu Djeda Mraza. Široki plan snimanja posložen je tako da se u prednjem planu kadra vidi otac snimljen s leđa, on je smrznut sav, leđa su mu puna snijega, a u daljini kućica Djeda Mraza obasjana polarnom svjetlošću. Dijagonalna kompozicija naglašava očevu usmjerenost cilju. Tople boje na obzoru, kao i svjetlost unutrašnjosti kućice, najavljuju pak sretan završetak avanture. Tople su boje stražnjeg plana zapravo suprotstavljene hladnim sivoplavim tonovima prednjeg plana fotografije.
Blizim planom i donjim rakursom snimanja najavljuje se blizina rješenja problema. Očevo lice iscrpljeno je, ali sretno, na licu je osmijeh. No nakon ovog kadra slijedi niz emocija od sreće do razočaranja, što najavljuje sljedeći kadar. Polublizim planom snimanja u prednji plan kompozicije fotografije stavljena su očeva leđa, a u središnji plan stavljena obavijest izvješena na vratima, zatvoreno za Božić. Ovo je trenutak u fabuli, trenutak prevorenog iščekivanja, a u strategijama uvjeravanja odabrana je točka humora ili mogli bismo reći ironije, jer bismo očekivali da Djed Mraz upravo najviše radi u to doba. Koje poruke ja iščitavam iz ovog kadra, a odašilje nam ih svojim oglasom tvrtka Coca-Cola? Jedna od njih je da trgovine ne trebaju raditi na Božić, zato što i ovaj oglas izgleda kao oglas na trgovinama. Drugo, da s kupovinom darova ne treba čekati zadnji čas, jer se prave vrijednosti poznaju unaprijed. I treće, da Djed Mraz ne radi na Božić, što je naravno najduhovitija poruka. Nakon kratkog duhovitog predaha, radnja se ubrzano nastavlja dolaskom kamiona koji se oglašava zvukom trube i koji igrom analogije zamjenjuje leteće saonice Djeda Mraza i njegove sobove. Kamion je obasjan svjetlima, odaje dojam snage i brzine i naravno ukrašen je logotipom Coca-Cole. Pojavljuje se kao bog sa strojem ili Deus ex machina i odvešće junaka kući koji je sad malen i sitan pored tog moćnog stroja. Mnogobrojne su tu sublimne poruke iza ove fotografije. S jedne strane vidimo da se tradicionalne vrijednosti dopunjuju suvremenim tehnološkim dostignućima, ali ideja je ista i tu se autor poslužio zapravo jednim dramaturškim potezom svojstvenim još od antike da se nemoguće situacije razriješuju tako što će se pojaviti Bog na nekom stroju. U ovom kontekstu to će naravno biti, a nitko drugi nego Djed Mraz. Pred kućnim vratima našeg oca, junaka, odabran je krupni plan snimanja s istaknutim detaljima ruke u srednjem planu kompozicije, koje ocu vraća pismo koje je donio na vrata kućice Djeda Mraza. Pismo je neotvoreno, a cjelokupni kadar ukazuje na podređenost oca toj ruci. Detalj planom snimanja. Zatim se ističe važna tekstovna poruka pisma. Dragi djede, molim te, dovedi tatu kući na Božić, piše u pismu. Gledatelj zaključuje posredno tko je bio za volanom kamiona. Odabrani polublizi plan snimanja naglašava zagrlje oca i kćeri nakon što joj se ispunila božićna želja. U središtu kadra lice djeteta, vedro i nasmijano, a u stražnjem planu vidimo sjenku djedice, kojeg će zamijetiti samo oštar promatrač. Total planom i donjim rakursom snimanja u predzadnjem kadru gledatelju se omogućuje da spozna da je svanulo božićno jutro te da su želje ispunjene. Coca-Cola gledateljima pak poručuje: ovaj Božić darujte nešto što samo vi možete pružiti. Zapravo u reklami promoviraju se opće ljudske vrijednosti, neustrašivost, ustrajnost, predanost cilju, snaga, skromnost i nadasve ljubav. Blizi plan snimanja na kraju reklame u završnom kadru daje najvažnije simbole Coca-Colinih božićnih reklama. Logotip tvrtke i djedicu za volanom. On je u tradicionalnoj svjetovnoj odjeći, bez religijskih simbola po kojima bi se mogao dovesti u vezu s biskupom Svetim Nikolom. Ali religijske su konotacije sačuvane
u reklami odabiru simbolike Svetog Nikole kao zaštitnika pomoraca, jer otac provodi puno vremena na moru, djece i trgovaca. I upravo otud reklamu mogu prihvatiti i ljudi koji jesu religiozni i slave Božić kao religijski blagdan i ljudi koji nisu religiozni i doživljavaju Božić kao dan obiteljskog zajedništva. Na kraju sintetizirajmo što smo danas zamijetili. Zamijetili smo da je reklama snimljena kao komercijalni film. Tema je tog filma ispunjavanje božićnih želja. Pokretački motiv radnji pismo, a radnje sama puna je preokreta i iznenađenja, naravno sa sretnim završetkom. Radnja je dramski strukturirana i možemo zamijetiti da je u uvodu stvorena atmosfera, predstavljeni su likovi. Okidač radnje odlazak je brodića s poštom i zaplet započinje kad otac sam odluči donijeti pismo Djeda Mrazu i to su avanture preko 7 mora, gora i dolina. Točka preokreta i točka humora jest kad otac stiže pred vrata kućice Djeda Mraza, a ona su zatvorena za Božić, dok je rasplet započeo u trenutku kad dolazi bok sa stroja, ili još bolje rečeno bok sa strojem, to je djedica u kamionu koji će odvesti oca kući. Na kraju doznajemo da je to bila jedina želja djevojčice i da je obitelj ponovno spojena. Tu smo sad ispomenuli glavni lik je otac, koji je predstavljen kao neustrašiv, ustrajan, hrabar, požrtvovan, pun ljubavi i vjere. Tu je simbolika Jone i Kita. Drugi su likovi kći, supruga, suputnici i pomagači, kao što u svakoj drami treba biti, te djedica, kao bog sa strojem. Reklama je nabijena raznovrsnim osjećajima, od nade, strepnje, straha, ushićenja, razočaranja i ljubavi. Sve ih mi proživljavamo zajedno s likom, zato što je većina radnje ispričana iz očeve točke gledišta i većina kadrova je subjektivna i emotivna. Reklama je snimljena tako što su u njoj u kratkom vremenu iskorištena sva važna obilježja filma kao medije. Gluma je pojednostavljena da je mogu razumjeti i djeca. Režijom dominiraju dinamične izmjene različitih kadrova, kao i planova, rakursa i kretanja kamere, a vrlo su važne i boje te dramatična instrumentalna glazba. Reklamu bismo mogli smjestiti u žanr pustolovnog filma, ali i bajke. Najpamtljivije po meni tekstne su poruke koje prenose i ključne poruke filma, da ne treba raditi na Božić i da nek darujemo svojim najbližima nešto što samo mi možemo dati, a to je ljubav i zajedništvo. Radnja ima za cilj utjecati na osjećaje gledatelja puno više nego na njihov razum. Želi se izazvati suosjećanje i završna katarza ili pročišćenje u gledatelja. Od vrijednosti možemo uočiti da se promiču tradicionalne i univerzalne opće ljudske vrijednosti. Među njima, naravno i Coca-Cola, skriveno smješta i samu sebe kao tradicionalni i univerzalni brend koji se filmom reklamira. Kako to da je Coca-Cola stvorila naš doživljaj Božića i lik Djeda Mraza koji je zamijenio lik Svetog Nikole u europskoj tradiciji ili u našoj lokalnoj još više i Svete Lucije, možete doznati tako što ćete pregledati galeriju fotografija kojim je Coca-Cola obilježila svojih 100 božićnih reklama. Predlažem da analizirate lik djedice, kako se on prilagođava ukusu vremena, te uočite koji su elementi prisutni unatoč tom tijeku vremena. U društvu u kojemu mi danas živimo, koje je globalizirano
i u kojemu učestalo lokalne tradicije zamjenjuju globalni fenomeni, možemo reći da je Coca-Cola svojim likom popularnog Sente ili djedice bitno zamijenila neke naše tradicije, da sve češće vidimo da se domovi u Hrvatskoj ukrašavaju već puno ranije, kao i u Americi, od njihovog blagdana Dana zahvalnosti i da nestaju naše domaće tradicije. Treba li to biti tako i u kojoj mjeri moramo sačuvati svoj hrvatski kulturni i nacionalni identitet, prepuštam vama na razmišljanje, a kao pitanje za neku od sljedećih video lekcija. Na kraju današnjeg susreta lijepo vas pozdravljam i želim vam sretan Božić.